Čvrsto stojimo uz sve one koji se protive suludom projektu LNG terminala na otoku Krku, poručili su priopćenjem za medije Hrvatski laburisti Stranka rada. Projekt, kažu, predstavlja običnu pljačku građana, a vladajući su ga naumili realizirati kršeći hrvatske zakone i ustav. Tom se projektu dodaju protive vjerojatno svi stanovnici otoka Krka i Primorsko-goranske županije. Hrvatskoj i njenim građanima projekt nanosi izravnu ekonomsku, energetsku i ekološku štetu, a vlada će građanima oteti oko milijardu kuna kako bi ga isfinancirala. Hrvatski laburisti pozivaju premijera Andreja Plenkovića da ponovi koliko će hrvatskih radnika i koje struke biti zaposleno na terminalu, dodajući da znaju odgovor, niti jedan. Vlada premijera Plenkovića skinula je gaće pred SAD-om, ali čineći to, troši novac svih građana Republike Hrvatske, zaključili su laburisti.